Međugorje nije mjesto gdje mi samo dođemo i prođemo. Međugorje je mjesto gdje se mijenja čovjek, gdje skida starog čovjeka i oblači novog. Međugorje je živi susret sa živim Bogom i živom majkom. Veličanstvena se djela ovdje događaju. Poslušajte, kad nam Gospa kaže što je to nedostatak u mojoj crkvi, crkvi koja ne kleči više pred Isusom, koja ne moli kao obitelj, koja ne moli kao župna zajednica, koja nema molitvene skupine, ni školu molitve. I zato je potrebno bilo Međugorje. I zato zahvaljujemo Gospi što je počela sa školom. Međugorje je povijest patnje, povijest progona, povijest mijekanja, povijest ismijavanja Boga i Gospe. I unatoč čudesima, kad šalje Isus Ivanove učenike, kažite proroku da se gubavi čiste odgube, da slijepi vide, da hromi hode, da se opraštaju grijesi grešnicima. Prorok je znao što to znači. Nažalost, danas kršćani ne znaju što znači, draga djeco, ja sam vaša majka, ja sam kraljica mira. Danas mi to ne znamo. Danas se nama čini da je Gospa ona žena iz knjige, iz naše teologije, sa sveučilišta. Zaboravljamo da je to majka iz Nazareta. Majka naše crkve, ne majka nekakve suptilne teologije, suhoparnog razmišljanja, već majka boli, majka sa 7 mačeva, majka koja ima suze, koja plače. Zašto? Da podigne i povuče nas sve mlade, da zapalimo svijet novim ognjem, ognjem ljubavi. Koliko tisuća je mladih ovdje na ovim brdima i u svetištu odlučilo sve ostaviti poći za Isusom. Oh, kad bi samo danas se skupili svećenici, redovnici i redovnice koji duguju zvanje svoje Međugorju, bilo bi nas puno, puno ovaj amfiteatar, puno ovaj prostor. Koliko bi danas bilo ljudi kad bi kazali koji ste primili milost ili fizičko ozdravljenje zadobili našim Međugorjima. Šta mislite, koliko bi bilo tisuća ovdje ljudi koji bi kazao, da, meni je rekla medicina nema ti pomoći, a Gospa mi je rekla, nemoj se, ja ću ti pomoći. Da, unatoč svim našim nemoćima ljudskim, ovdje na ovom mjestu otvorilo se nebo, ovdje ima milost za sve, ovdje je odgovor za sve. I zato Gospa želi da ti budeš tomu svjedok. Jakov nije dobio u školi, čak ni od roditelja, taj jedan unutarnji prkos i hrabrost, već je dobio milost, kako reče, iz očiju djevičini. Da može oduševljeno govoriti, vidim Gospu. I kad pišu tvoje novine, i kad govori tvoja televizija protiv njega, on ide dalje, on dalje svjedoči, ja vidim Gospu. A iza njegova svjedočanstva stoje tisuće i tisuće obraćenja. Čudesni su vidioci u Međugorju, baš kao izvor vode. Ako se zamuti mala količina, otiče to zamućeno, a svježa i pitka uvijek dolazi iz izvora. Tako je ovdje u Međugorju. Mi se okupljamo i dodirnemo snagu vjere. I vraćamo se s tom vjerom. I ne može nam je lako nitko srušiti. Ali mi znamo kako se ona hrani. I zato nam Gospa kaže, žurite k Euharistiji. Prolazite kroz ispovjedaonicu, kroz taj susret gdje se rađate kao novi čovjek. Da budete novo stvorenje. O kako je Međugorje lječilište naše duše, našeg tijela, našeg pogleda na brak, na crkvu, na Boga, na stvorenje, na mladost. I ako cijeli svijet stane protiv vas sutra, ne bojte se. Ona vas šalje da budete znak u tomu svijetu. I zato vas treba vaša domovina. Zato vas trebaju vaši vršnjaci, zato vas treba vaša